ovakva predavanja, znači edukacija pčelara nikad ne može biti previše, dosta, znači pčela je, što kažu, knjiga nepročitana i znači uvijek dobro nam dođe. Udruženje pčelara Kalim Polje, kao što znate, postoji već 3 godine i dosadašnjim radom smo, znači, zadovoljni, mi kroz svoj plan i program imamo svaku godinu edukaciju pčelara. Sad nam u narednom periodu predstoji, znači, klinički pregled pčela svih članova udruženja na području općine Bugojno i tako, znači, da to stavimo pod kontrolu, odnosno da vodimo brigu pčelnim zajednicama na području općine Bugojno. Naše udruženje pčelara Kalim Polje broji 52 člana, a mi smo u pozivu putali današnje predavanje, znači, svim udruženjima iz naših kraja. Želim najprije da kažem da mi je veliko zadovoljstvo što sam danas ovdje, što sam u prilici da se družim sa izuzetno dobrim pčelarima kao što su pčelari Bugojno. Mi ćemo danas ovdje svi zajedno da prođemo osnove tehnologije pčelarenja, odnosno pripreme pčela za lanu pašu, kako bismo imali što bolje prinose meda. Pčelari znaju, osnova za bilo koju uspješnu pčelarsku proizvodnju je jaka pčelina zajednica. Dakle, mi ćemo danas ovdje da objasnimo, odnosno svi zajedno da ponovimo, kako doći do tih jakih pčelinih zajednica koje će biti sposobne da donesu više pčelinih proizvoda. Do rezultata uspjeha u bilo kojoj oblasti može se doći samo predanim radom. Pčelarstvo je ipak specifično. Dakle, pored toga što treba da se radi, treba i da se voli. Pčelari trebaju obratiti pažnju na zdravstveno stanje pčelinih zajednica, na zalihe hrane. Treba da vidi u kojoj fazi je razvoj pčelarskog parazita varuje, pa ako je neophodno da preduzmu određene mjere. Potrebno je stimulativno da prikrenimo pčelinje zajednice da bi se što bolje razvile, da aktiviraju higijensko pojelo na pčelinjaku kao mjeru higijeno-sanitarnih mjera za sprečavanje širenja pčelinje bolesti koje se prenose tim putem. Treba da proširuju pčelinje gnjezdo i određenom trenutku da ograniče maticu polaganje jaja da bi ostvarilo što veće prinose meda kad krene glavna paša.